Jacques Chirac, predsjednik Francuske Republike, u sklopu svoje posjete Bosni i Hercegovini doputovao je danas kasno popodne i na mostarski aerodrom Ortiješ radi obilaska francuskih trupa koje su u sastavu Esforove multinacionalne divizije Jugoistok. Avion predsjednika Chiraca sletio je na mostarski aerodrom tačno u 16:45. Zajedno sa Chiracom doputovali su i ministar vanjskih poslova Francuske Hubert Verdrin i ministar odbrane Alain Richard. Francuske zvaničnike dočekali su guverner i viceguverner Neretvanskog kantona Željko Obradović i Fatima Leho, te gradonačelnik i dogradonačelnik Mostara Safet Oručević i Ivan Prskalo. Po dolasku, predsjednik Chirac je obišao svečani stroj francuskih trupa, nakon čega se predsjednik sastao sa komandantom francuske vojske, generalom Jean-Philippeom Douanom, koji je danas na svečan način i otišao u mirovinu. Nakon kratkog razgovora najviših francuskih zvaničnika i lokalnih političara, na mostarskom aerodromu otpočela je svečana ceremonija posjete predsjednika Chiraca. Nakon razgovora u komandi Esforove multinacionalne divizije Jugoistok, koja je pod francuskom komandom, predsjednik Francuske Pete Republike izvršuje smotru najelitnijih jedinica svih nacionalnosti sastava multinacionalne divizije. Potom je predsjednik Chirac odlikovao danas penzionisanog generala Douana odlikovanjem Legije časti, nakon čega se obratio svečanom stroju. U prigodnom govoru gospodin Chirac je obrazložio razloge svog dolaska u Mostar i posjete francuskim trupama i sastava Esfora. Želio sam se susresti sa vama jer vi ovdje vršite jednu vrlo važnu misiju. Važno za stanovništvo koje, zahvaljujući vama, ponovo nalazi povjerenje i uče živjeti zajedno i važno za sigurnost u cijeloj Europi, rekao je uz ostalo francuski predsjednik. On je podsjetio na tog učešća francuskih snaga u okviru međunarodnih snaga od početka rata na Balkanu, gdje je Francuska, po njegovim riječima, uvijek bila prisutna i na političkom planu i svojim snagama zajedno sa ostalima na terenu. Ipak, po Chiracovim riječima, sigurno je da ostaje još mnogo toga da se uradi, da bi se ukorijenio mir i baš zbog toga smo sa našim saveznicima odlučili da nastavimo naše napore u Bosni i da tamo održimo Esfor i nakon mjeseca juna, rekao je Chirac. Ova odluka je važna za Bosnu i za dobro provođenje mira, rekao je Chirac o ostanku NATO-ovih trupa u Bosni i Hercegovini. Nakon ceremonije, francuski predsjednik se sastao i sa vodećim funkcionerima Hercegovačko-neretvanskog kantona i grada Mostara, a potom je odletio u Francusku.